Posljednje što je objavio jeste Chasing the Golden Hour Part 3, jedno zaista vrlo dobro izdanje sa 9 pjesama, sa kojeg nažalost možemo čuti barem ovaj put samo jednu pjesmu. I to je jednu kraću. Sata, Radio Televizija Bosne i Hercegovine, program radija, ponoćne vijesti. Dobro veče. Novo ublažavanje mjera u našoj zemlji u Republici Srpskoj od ponedjeljka dozvoljen rad kina i bazena, u kantonu Sarajevo produžen rad ugostiteljskih objekata. BH Gas uplatio ratu Rusiji, građani neće ostati bez plina. Biden očekuje uskoro sastanak sa Putinom, danas kiša, popodne razvedravanje. Epidemiološka situacija u Bosni i Hercegovini